Općinski sud u Sarajevu zbog nenadležnosti odbacio je tužbu desnice Radivojevića podnesenu protiv predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Živka Budimira, a sve u vezi sa Radivojevićevim razrješenjem sa dužnosti ministra u vladi Federacije. U isto vrijeme sudski vještak grafolog potvrdio je da je desnica Radivojević svojeručno potpisao ostavku na osnovu koje je razriješen. Pozivajući se na odredbe Ustava Federacije BiH, Općinski sud proglasio se nenadležnim za rješavanje Radivojevićeve tužbe. Iz naprijed navedenih odredbi jasno je vidljivo da imenovanje i razrješenje članova vlade Federacije Bosne i Hercegovine spada u nadležnost izvršne, a ne sudske vlasti. Iako najavljuje žalbu, sudsku odluku desnica Radivojević ne želi komentirati. Ipak zabilježili smo komentar predsjednika Federacije te federalnog premijera. Kad sam pročitao obrazloženje, sam zaista ostao frapiran da sudije Opštinskog suda ne znaju da na Ustav Federacije su davno usvojeni amandmani, da ministri nemaju zamjenike ministara, da osim predsjednika i dopredsjednika Federacije sad imamo dva dopredsjednika. Ako je to odluka suda... Da li je Općinski sud nadležan ili nije? Nije na meni da ja cijenim. Općinski sud je sam sebe oglasio nenadležnim, prema tome to je odluka pravosudnih tijela. Ja sam rekao na samom početku da ću svaku odluku pravosudnih institucija ove zemlje poštivati. Za sljedeću sedmicu zakazana je sjednica federalne vlade, prva nakon one sporne koju su napustili ministri iz tri dotada vladajuće stranke izuzev SDP-a. Na dnevnom redu više od 100 tačaka, među njima i one u direktnoj nadležnosti desnice Radivojevića koji je zvanično na godišnjem odmoru. Upoznali smo određene institucije o tome kako je planirana sjednica vlade na kojoj jedan od izvjestitelja treba biti i desnica Radivojević, što je eklatantan primjer kršenja odluke predsjednika Federacije. Nije utvrđen dnevni red, dakle na portalu vlade su sve tačke koje su u međuvremenu došle do vlade, a kolegi će odlučiti šta će biti na dnevnom redu. Da radim sad bilo šta što bi dodatno zakomplikovalo situaciju i onako rovitu. Mi ćemo čekati odluku suda koja će biti validna, ništa se ovdje ne treba raditi silom. Inače, vještak grafološke struke kojeg je angažirao predsjednik Federacije utvrdio je da je potpis na spornoj ostavci desnice Radivojevića autentičan.